Nije Božić puni stol, ni novi kaput, ni stara bol. Božić je sreća i od sreće veća. Radost rođenja kroz tisućljeća. I još malo sretnih nota u melodiju vašeg života. Donosi Gradski radio Belišće. Hvaljen Isus. Čestit vam Badnjak i Adam i Eva, i Bog i Božić, i sveto slavno porođenje Gospodina našega Isusa Krista. Sretan i blagoslovljen Božić, drage slušateljice i slušatelji Gradskog radija Belišće. Moje ime je Mihael Sučić i pozdravljam vas u ime Muzeja Belišće. Kao i u zadnje vrijeme, tako smo i sada odlučili u suradnji sa Gradskim radijom Belišće i zapravo Monikom pričati malo o običajima na prostoru Slavonske Podravine, odnosno na prostoru grada Belišća, ali i Slavonije, Srijema i Baranje. O običajima koje su naši stari u prvoj polovici 20. stoljeća, u drugoj polovici 20. stoljeća, ali recimo i u 19. stoljeću održavali i vodili se njima tijekom Badnjaka i Božića. Ali prije nego što počnemo govoriti o tima običajima, budući da ove godine, kao i nažalost i prethodnih godina, snijega baš i nemamo, malo da smirimo sve nas koji volimo snijeg za Božić, vratit ćemo se u 24.12.1920. godine. Toga datuma u Hrvatskom listu, koji je izlazio u Osijeku, možemo reći uredništvo, odnosno nakladnik je bila Hrvatska zajednica iz Osijeka, napisano: doduše, snijega nema, nego blata, gusta blata, koje u jednu ruku kvari božićno raspoloženje. Evo vidite, drage slušateljice i slušatelji Gradskog radija Belišće, snijega nije bilo niti te davne 1920. godine, odnosno prije točno 99 godina. A sada idemo malo na običaje povodom Badnjaka i Božića. U leksikonu riječi iz 1930. godina o Badnjaku piše da je to Badnji dan ili večer, a o Božiću blagdan Kristova rođenja 25.12. Između ostaloga, kada čitamo taj leksikon riječi, recimo Djeda Mraza ili Djeda Božićnjaka uopće nema, znači 1930. godina. A sada, kada govorimo o običajima povodom Badnjaka i Božića, izdvojili smo neke, zato što ih je bilo jako puno na prostoru Slavonije, Srijema i Baranje. I to su unošenje slame i čekanje odlaska na ponoćku, odlazak na ponoćku, molitva, bor i jaslice. Ti svi običaji koji su sada navedeni su bili na prostoru našeg međuriječja Drave, Dunava i Save tijekom 19. i u prvoj polovici 20. stoljeća. A na prostoru u ruralnim dijelovima zapravo toga međuriječja i u drugoj polovici 20. stoljeća. Evo sada u prvom dijelu govorit ćemo malo o slami, odnosno unošenju slame u kuću. Recimo, na prostoru Slavonije, Srijema i Baranje, kao što je navedeno u početku, bi unosila najčešće domaćica, odnosno gazdarica kuće, i ponekad domaćin, odnosno gazda kuće. Kada bi domaćica unosila slamu u kuću, govorila: hvaljen Isus, čestit vam Badnjak i Adam i Eva, i Bog i Božić, i sveto slavno porođenje Gospodina našega Isusa Krista. Ukućani bi dočekali i ozdravljali. A kada gledamo prostor samo Slavonske Podravine, onda je najmlađe dijete u kući išlo sa svijećom, a iza njega bi išao samo gazda kuće sa slamom koja je bila u njegovim rukama pomoću konjskih uzda. I on bi govorio: sretan Božić, Isusovo porođenje, da svi budete živi i zdravi. Dao Bog zdravlja i našoj Marvi. Znači, po tim Marva je mislio: kobile se ždrijebile, krave se telile, krmače prasile i ovce i anjeli. Slama bi tada bila po cijeloj sobi, što ispod kreveta, što ispod stola, pa čak bi slamu stavljali i ispod stolnjaka na kuhinskom stolu. A onda, ispod toga stolnjaka bi između ostaloga bilo i zrna od recimo zobi, ječma, žita, kukuruza. Na taj način bi ljudi u kući, odnosno ukućani, tražili, željeli pokazati da tijekom sljedeće godine će biti jako rodna, odnosno nadali su se da će biti rodna godina. Nakon toga događanja u kući
odlazili bi na ponoćku. Tijekom najsvjetlije noći, odnosno badnje noći u godini. A dok se čeka to Isusovo rođenje, zato su ljudi smatrali da je to najveselija noć u godini. Između ostaloga, kada ne bi nikoga bilo u kući, kad bi išli na ponoćku i dok bi bili na ponoćki, gorila bi vatra. A ta vatra bi gorila tijekom cijele badnje noći, zato što bi čekali Isusa Krista, malog Isusa. Djevojke su bi se tada kitile sa cvijećem, zato što su naravno isto slavile dolazak Isusa Krista. U to vrijeme, odlaskom na ponoćku, badnju ponoćku, između ostaloga su se i pjevale neke pjesme, poput Narodil nam se kralj nebeski, koja po svemu sudeći seže još iz 13. stoljeća. Ili U svo vrijeme godišća, odnosno U to vrijeme godišća. Prosperov Novak, naš poznati profesor hrvatske književnosti, tvrdi da je to zapravo prijevod s latinskog in hoc ani circulo i najvjerojatnije ta pjesma seže, odnosno dolazi nam iz 15. stoljeća. Nakon povratka s ponoćke, kad bi ponoćka završila, djeca, pa i odrasli, tijekom, znači govorimo o 19. i prvoj polovici zapravo 20. stoljeća, djeca bi spavala na slavi. I tako bi dočekali zapravo božićno jutro, kada bi došli neki pokloni, ali o tome ćemo nekom drugom prilikom, zapravo u drugom dijelu našeg druženja. Evo, ovim putem vam svima želim sretan i blagoslovljen Božić u ime Muzeja Belišće i u svoje vlastito ime.